Dobar dan, pozdrav svima, pozdravljam vas ispred Zelene akcije. Mi smo se danas okupili ispred Sabora da ovom akcijom i preskonferencijom iskažemo svoje nezadovoljstvo o dokumentu koji treba biti glavna okosnica klimatske politike Republike Hrvatske. Nakon što smo vidjeli dokument koji je u izradi od 2012. godine, on je, rekao bih, sve samo ne okosnica jake, pravedne i brze klimatske i energetske tranzicije. U njemu se nalazi tri scenarija koji po nama su više primjereni za cilj 2030. godine, a ne za viziju sredinom stoljeća gdje bi Republika Hrvatska trebala voditi svoje gospodarstvo, energetiku, poljoprivredu, transport. Dakle, to je dokument koji obuhvaća apsolutno sve sektore i sve dijelove našeg života i društva. Ono što nas još više, rekao bi, možda ovim emotivnim rječnikom i žalosti, je da nakon što je izrađen u 9. mjesecu prošle godine scenarij nulte emisije, dakle scenarij koji jasno zacrtava sredinom stoljeća nula emisija, on na kraju nije uključen kao jedan od scenarija koji se uopće bira u ovoj strategiji. Mi se i dalje pitamo zašto je tome tako, zašto vlada odgađa i zašto ne uspoređuje ta dva scenarija sa ovim koji ima nekih mana, trebamo malo popravka, ali je nešto što mi definitivno zagovaramo kao neku viziju, jer znamo kako se provode strategije i planovi u Republici Hrvatskoj.